Pozdrav svima! Evo, pričat ćemo o Windowsu 11. Da, neki će reći, to je najgluplji sustav koji postoji, to je bez veze, to, ne znam, traži neke, pa nešto što vi ne morate imati u kompjuteru da bi vi imali taj sustav 11, Windows 11. Dobro, to je istina, to ovo zadnje je istina, ali ako ćemo izuzeti to što zahtjeva, na primjer, taj security boot koji neki kompjuteri čak možda i nemaju, mislim, to mislim na one prevrstveno, na one starije, i na onaj TPM što oni traže, onaj 2.0, to neki procesori opet nemaju, jer to je ovoga vezano s procesorom, taj TPM, ako niste možda slučajno znali. Uglavnom, osim što vam treba to dvoje, Windows 11 sustav dobar, znači po tom pitanju, ako mene pitate. Evo, na primjer, ovoga, ako koristite one programe, kao na primjer, one gdje montirate sliku, na primjer, sliku ovoga, ovih datoteka, ovih ISO datoteka se one zovu, i ovoga, ako njih koristite bilo za instaliranje igara, programa ili šta ja znam čega je već, i sad, koristio sam neki, kao na primjer Daemon Tools ili neki slični njemu. Pogledajte šta, na primjer, Windows 11 dobio prije nekih možda otprilike, neću reći pola godina, ali tak negdje 4 mjeseca otprilike. I malo postavi. Šta to radi? Evo, sad ću vam pokazati, demonstrirati. Znači, to ću sad kliknu postavi. I sad, ono što ne znate da se, što se događa, dobro, sad mi se zaledilo, ali nema veze, sad će se to pojaviti, samo malo. Ne mogu kliknuti, to me malo, znaš, to me malo muči, ali dobro, napravit ću to što treba. Otvorit ću tu virtualni taj drive, evo, na primjer, vidite ovo sad otvori. Sad ću vam pokazati šta se tu dogodilo zapravo, mislim demonstrirat ću također. Pojavio se F pogon. Znači, ja obično imam ovoga C, D, E i G, to je što ja imam. Znači, G mi je zapravo, G program, pogon taj za DVD, CD, pošto imam te DVD, CD igre, ovoga mi je vanjska jedinica. Znači, nije ugrađeno kompjuter, ko što je prije znao bit, nego je ovoga, a čitač, znači, onako ko ono što su, kad bi rekao, ko što se možda znali vidjeti ako niste, uglavnom, evo, kako to izgleda samo. Opa, evo vidite, samo, evo ovo, ovako je to tanko, ne mogu najbolje pokazati, prvo sam spojiti od kabla, nema veze, to je ta jedinica, znači, kao da ste, na primjer, ovoga, prispojili tu jedinicu za čitanje DVD-a, CD-a, i od ovoga, i ubacili DVD-a, CD-a, šta već u njega. I sad, na primjer, pošto je ovoga ovaj, ovo ti je zapravo Linux sustav koji sam čak razmišljam da ga malo, da ga instaliram na D disk, da obrišem cijeli D disk i da ga instaliram, to još razmišljam. To ću možda čak i napraviti, vidit ću još, malo mi žao igara, ali opet tehnički gledam ne igram te na D disku, igram najčešće ovi koji su na E disku, uglavnom manje više sad o tome. Montirao se naprijed taj pogon na disk, na kompjuter. I sad naprijed ako ne želim to i dalje da imam, samo ako idemo izbaci i on samo nestane. To je taj virtualni taj driver koji je zapravo eto dodan eto tom metodom. Na primjer, šta je još bolje nego što je bilo prije? Evo, na primjer, sad ću otići na primjer u preuzimanje, na primjer, ide sad na primjer kopirati, ovo mi je Realtek audio driver, taj programčić za zvuk. Na primjer, hoću ga kopirati i sad prije je bilo kad je tek nekako Windows 11 došao, ovdje je bio ovoga, to kopiraj, zalijepi i šta ja znam. Onda su dodali ovo prije možda pol godine, koliko već, ove ikone grafije, koje su samo bile ovako ovoga, pa samo grafički prikazan, nije bilo šta koja čini. Jedno što nije bilo ovoga izreži i nije bilo, mislim, briši. I možda, mislim da također nije bilo ovo preimenoj. A bio kopiraj. Bilo je kopiraj, kada prije sad klikna kopiraj, sad hoću zalijepiti, ima zalijepi. Sad kad bi zalijepio tu, stvara bi se nova datoteka koja se zove isto ko ova, samo bi možda u zagradi imala jedan ili dva ili tak nešta. Tako da eto, naprijed ako bi kopirao tu, naprijed na tu isto mapu. Ako bih htio ići ovdje, onda imam ovako ovdje, zalijepi i zove bi se isto ko ova.
Šta još? Šta sam još primijetio da je drugačije, da je bolje? Evo, na primjer, da. To sam htio pričati o tome. Svi vi koji imate Android mobitele, ne znam za vas za koji imate iPhone mobitele, iPhone, znači ne znam, postoji neki drugi mobitel osim iPhona da koristi iOS sustav, eto. Vi koji imate Android mobitele i vi koji imate iPhone, ne znam da vi koji imate iPhone ne imate to, ali znam da mi na Androidu imamo. Imate program koji ovako, na primjer, na mobitelu je po defaultu instaliran ili ga možete downloadati sa Google Playa. To je zapravo program ukratko koji ili dođe sa mobitelom, kao što sam rekao, ili ga downloadate, koji ubrzava vaš RAM, to jest olakša RAM da bi te neke eto aplikacije, igre i šta već imate bolje i brže radile. Moram samo reći da sam imao takvih programa na kompjuteru, ne, ne, neki koji su htjeli biti to. I sad držimo rukam, držimo USB hub. Pa dobro, neki USB hub je, ali za auto, spuniti mobitel auto. Imao sam programa slični tome, pošto su se reklamirali da oni to rade kod na mobitelu. Ali, oni to nisu radili. I sad, na primjer, dosta vremena tu prošlo, čak nekoliko desetljeća mogu reći, ja sam odustao bio od tih programa koji to rade. I onda je Microsoft napravio PC Manager, znači ovo službeno se zove Microsoft PC Manager. I šta on radi? On ti radi upravo to kod na mobitelu. Na primjer, ako nemate ovo upaljeno, na primjer ovo Smart Boost, jer on sam, na primjer, oslobađa rame od tih trenutnih datoteka ako prelazi više od 1 GB. I to, na primjer, je jako dobra stvar ako mene pitate. Ako slučajno to nije upaljeno, imate ovo Boost, on ovako, na primjer, olakša, to je, evo vidite kako se sad to olakša, bilo je skoro 30%, evo 21, sad evo 20. Znači, on je očistio, znači, te datoteke, evo sad se pojavio 21, nema EZ, uglavnom, on je odradio svoje. I sad, ono što on također radi, na primjer, ovi procesi, odete tu i naprijed sad ne želite imati ovaj Spotify, na primjer, mislim, na primjer, Discord, ovaj Discord, ja koristim Blitz, šta ja znam, ako ne planiram ulaziti u League of Legends, mogu bi ga ugasiti. Sad da vidim nešto. A, dobro. Na primjer, widgets, to je zapravo ovo, to bi isto, to kad ne želim, ako ne želim da mi troši memoriju, to isto ugasim. Na primjer, ovo ne koristim. Ovo ne znam ni šta je, ali vidim da piše OneDrive, nešta. Authoring executable, nešto za OneDrive. Xbox app, to će ostati. Mi phone helper, ne znam ni kad se to upalo. Postavke su upaljene iz nekog razloga. I game bar, Spotify, aha, to ću ostaviti. I sad, na primjer, ja sam samo olakšao tu prostor na RAM-u. Kad bih htio, mogao bih ugasiti praktički sve, što nije toliko bitno. I onda bi imao, čak bi se brže vrtile igre. Potvrdio sam to već bio da zbilja to radi svoj posao, u smislu da kad sam te procese pogasio, igra koja je bila zahtjevnija, dok nisam imao bolju grafičku, ne znam da li je bilo slučaj procesora, ali dok nisam imao bolju grafičku, ili bolji procesor, nešto je bilo da nisam imao bolje, to je zbilja pomogao da dodam si FPS-e. Primjer ovaj Health, našao mi je primjer te čečove, te neke, eto, neke datoteke koje treba obrisati. I sad, na primjer, ovo mi je preporučao da se ne pali sa kompjuterom. Mislim, možete to, ali ja sad u ovom slučaju ne želim. Na primjer, startup, na primjer, možete pogasiti ove programe koje su pale sa Windowsom. Sad će on tu naći nešta, na primjer, taj Deep Cleanup. Našao je 2,3 GB tih datoteka. Sad kad bi ja htio, mogu bi na primjer reći da ovo obriše. I ovo, e sad, ovo ne bi preporučio da se briše išta, pošto gubite te neke, pa eto, morate se prijavljati na neke stranice, šta ja znam, na primjer na Chromu, zavisi zapravo šta briše, ali briše te neke podatke koje su uglavnom za prijavu na te aplikacije, tako da to ne treba dirati. Dakle, ne kažem obriso gdje ti četiri. A znači kao dva, koliko. A dobro, ono dva je zapravo bio tih programčića. On tu može tebi iskenirati protiv virusa, također Windows Update nađe uvijek nešto, ali
Sad ne znam koliko to sad pouzdano da on nađe zbilja update, jer ovoga, mislim, neka čini da stare neke update nađe, a naprimjer sad je on našao. Viš, čekaj. Ne znam, baš sam vidjeti šta kaže ovdje. Jer nisam siguran za ovo ne znam da već bilo. KB267602, baš ću sad provjeriti. Da možda to i bio, je to pre pregleda ili šta je to? Nije. Microsoft Defender antivirus. Kako ono, KB22 nešta, a? Izgleda da nije, možda je zbilja, je, evo ga, da, našao je, da, zbilja. Ok, znači, poznano je to ipak, znači možda, on je bio beti kad sad to stesirao, pa ovdje nađe update, a ovdje nema, tak da, ovoga, zato sam bio nesiguran. Ovo ništa, to samo da se promeni na Microsoft Edge, koji nije loš, a nije ovoga, nisam ja jednostavno nekao na njega, i tako da ja koristim Chrome. Čekaj da mi šta je ovo. To je kao valjda sve kako treba biti. Default apps, aha, to ništa. Ha, ovo nemam kao Office, moram kao, dobro to mene ne znam, taj Office i onako nisam koristio nikdo dok sam išao u školu. Nic sam zaprimio kompitera, mislim tada. Uglavnom, da, storage smo rekli, šta ovdje ima? Dobri sa to i datoteka, Discovery, Windows Apps, to ima više ti datoteka koje možete vidjeti od Windowsa. Toolbox, naprijed imate ovo. Sada to možete staviti gdje bio i možete u bilo kojem trenutku osloboditi rame. Naprijed toga, screenshot, notepad, šta je notepad? A to sam nešto, aha. To je nešto bez veze. Čekaj da im šta kaže. Need for speed, na primjer. Baš me zanima sada. To ja, mislim, nije to loše, ali ne koristim to. I to je uglavnom taj, eto, možete tu testirati razno razne ovoga widgete. To jest te toolboxove. uglavnom, šta još ima da je po meni dobro na Windows 11? Na primjer, čekaj da im... Šta? Pa čak da im samo malo. Za neke voli koristiti ovaj. Prozočić ovaj stari. A otkad je došlo, ja sam nisam imao neke pretjerane potrebe da idem ovdje. Tako kako bi ja nešto imao više mogućnosti. Uglavnom je to manje više isto. I ovoga koji ovaj prvi. Sa jedno do dvije razlike da ima jedno dvije funkcije više. To mi ne igra mi to neku ulogu. Copilot koji oni spominju da je došao. Mislim da se ja moram prijaviti na ovaj Microsoft account koji nisam sad prijavljen. Da bi taj Copilot toga koristio. Baš me zanima da će mi to nešto spominjati u vezi toga. Možda računi. Da, baš želim. Kako to on radi i bez prijave. Kao... A da, je to nešto što meni treba. Ja mrzim pisat šifru svaki put kad dolazim u Windows kako bi ja njega koristio. Još ako odem do WC-a, što se kaže, on se oglasi. Da? Zašto? Ajde. Šta ću? Šta još, da se pravam sjetiti šta sam primijetio da je drugačije ili bolje. Eto, na primjer ovoga, ako ste koristili one programe za ekstraktiranje datoteka, na primjer one zipane datoteke, rar datoteke, ima ih, bratu, nisam im brojio, ali prilike jedno 100 komada različitih tih zatvorenih datoteka, tih zapakiranih. Tih ne znam sad koliko, možete to vidjeti na internetu, tih ne znam koliko rar datoteka, kako ću ih ja nazvat, on sve njih prepoznaje i raspakirava. Mislim, ne baš sve, ali dobar dio tih, možda to se koriste inače. Šta još ovoga? Pa, na primjer, imate to razne mogućnosti koje sam pokazio u video, ona me za postavke ovoga sustava da vam bolje radi za igre.
To možete vidjeti na mom kanalu, ovoga, to sam napravio video i ovoga, to možete pratiti. E, s tim da sam napisao u komentaru šta možete ipak vratiti kako je bilo prije, jer nije ipak bolje. E, tako da, to ćete isto morati vidjeti u komentar taj koji sam napisao. Ne znam koja je postavka bilo u pitanju, ali znam da, kao navodno, bi trebala ta postavka obrzati. Paljenje Windowsa na kraju usporila je, tako da, ovoga, zapravo to ona, tu, samo tu jednu postavku vratiti kakva je bila, to je bolje reći ne dirati je. I eto. E, šta još? Pa evo, na primjer, tu negdje je bio... ovo. Na primjer, način za razvoj inženjere i starate aplikacije bilo kada izvora uključujući osobne datoteke. Kake su to, čeče? E, to mislim na one Linux, jer ovdje iz nekog razloga mi stoji Linux ikona. Aha, bila je stojala. Završi zadatak, na primjer, dođe, na primjer, to ako je upaljeno, na primjer, imam ovo sada, i završi zadatak, to jest, imam end task, kako bi rekao na engleski, i to radi bolje nego da sad praviš ovaj task manager, pa da gasiš preko njega, jer nekad ne možeš otići na njega, pa šta ja znam, možda to bolje da se opali. Sudo, evo, to je ovo što sam čitao da je došlo. Ali kažem da to ništa nije bolje nego što je bio prije. Kao, ista stvar. I to je to glavno moga. Preporučam, znači, ako već možete imati Windows 11, slobodno ga instalirajte. Meni je to jako dobar sustav. Svaki put kad dođe neki update, nebitno veći ili manji, meni je svaki put sve bolji i bolji. Tako da, ako kada dođe Windows 12, ili kako se još bude zvao, ne moguće da će se prebaciti možda par dana nakon toga nakon što on izašao ili kako već. Tako da ovoga, svaka preporuka Windows 11, znači nemojte misliti da on ne valja. Sustav je stvarno ovoga super i neki će reći Windows 10 brže se vrti i neki će reći Windows 11 se brže vrti. Iskreno ne vraćam se na Windows 10 da baš testiram da li on brži od 11. A i ima toliko tih finih dodataka koji čine Windows 11 drugačiji od desetke, da to više se ne može skoro ni usporediti. Tako da, ako vam se svidilo što moje nekako predstavljene sustava, ostavite like, pretplatite se za još, vidimo se nekom drugom videu. Ćao, čao.